experience. Mr. Mladić, I noticed that you... Gospodine Mladiću, ja sam primetio da reagujete na ono što svjedok kaže. Dakle, sada vas želim upozoriti i dati upute da to više ne radite, jer znate koje su posljedice ako nastavite izražavati bilo kakva osjećanja ili razmišljanja, iako nisu izgovorene riječi, kada se radi o svjedočenju svjedoka, sada možete...